prije svih pozdravljam moju elitnu treću bojnu četvrtu. Ali mislim da se ne zna sve njene vrijednosti, sve ono što je ona učinila. Čini mi se čak da bi rekla da četnici više znaju o trećoj bojni nego u Hrvatskoj. Jer kad čuju da ne izlazi treća bojna, spadaju im gaće same.